Moji zdravstveni problemi su još davnih godina 90-ih počeli kad sam kao mladi branitelj otišao braniti Hrvatsku. U principu ja sam osjetio strašnu bol u prsištu, čak sam mislio da mi metak pogodio, bacilo me dole na pot, gdje sam ja u principu mislio da se to nije ništa dogodilo. Ali međutim, ipak je to bilo jače pa me srušilo. Od tih godina tada mi se dogodio infarkt na terenu, 95. godine. I od tad su počeli ti strašni problemi sa miokardom, sa 4 infarkta. Doduše, eto, uspio sam preživjeti, sad sam ovdje gdje jesam. 3 mjeseca sam bio intenzivno, to je bio strašan jaki infarkt, što su čak i mislili da neću preživjeti. Ali eto, ja sam uspio na sreću sve to pobijediti i vratiti se ponovo. Magdalena je jedna specifična bolnica. Ne znam kako bi vam to opisao, ali tu se osjećate čak bolje nego kući. Od osoblja, da ne govorim čistačice, nego spremačice, žene koje pospremaju, pa medicinske sestre, pa sve do doktora. To je toliko njega, pažnja, briga oko vas, da se osjećate baš u sigurnim rukama. Gospodin Čegir je naš dugogodišnji pacijent kojemu je jučer ugrađen stent. Nakon zahvata se odlično cijelo vrijeme osjeća, danas je lagano prohodao, utišao niz stepenice, dobre je volje, spreman za šalu, prima sve lijekove i sutra ćemo ga otpustiti kući. U slobodno vrijeme sam planinar. Eto, Bogu hvala, imam sreću, pa imam svoje Sljeme, zelenilo, imam Hvar, more naše prekrasno, predivno. Evo je tu na nekakav način liječim svoje rane. I dan danas još sam po planini i trčim ultramaraton na 60 km po Velebitu. Fenomen! Gospodin Čegir je primjer pacijenta koji zapravo unatoč toga što se 30 godina liječi od koronarne bolesti, sada živi normalno, bez ikakvih ograničenja i zapravo uz nekakve minimalne zahvate kardiologa i redovite kontrole, on ima jedan normalan život. Ja sam sretan kad dočekam svaki dan, drugi je kamoli kad dočekam Božić, Novu godinu sa familijom, sa dragim prijateljima s kojima planinarim i tako. Eto, i ove godine ako Bog da Sveto Brdo, doček Nove godine, Božić normalno doma kod kuće sa familijom. Idemo na Sljeme, pješice na Kraljice Hrvata, na Ponoćku. Eto, to je moj život.